Priča o Ana Mariji kao našoj community menadžerici započela je u isto vrijeme kad i priča o Sigisu na našem tržištu. Kad sam dobila posao, nabrojali su mi brendove koje preuzimam i među njima je bio Sigis Skir. Prvo je bilo Sigis šta? Ana Marija i Sigis zajedno su probili led na nepredvidljivim terenima društvenih mreža. Ok, imamo izazov. M je proizvod nepoznat na tržištu, M ekipa ne razumije šta je i izjednačava ga s jogurtom. Takve priče su najzanimljivije za raditi, s izazovima se rađaju najbolje ideje. Publici je trebalo približiti proizvod neobičnog imena za koje većina ne zna što uopće znači. Ali to nije bio prevelik zalog za našu Ana Mariju. U launch fazi content strategija kombinirala je 4 ključna sastojka. Edukacija, proizvod, recepti, priča o brendu i osnivaču. Ana Marijin strateški recept ubrzo je privukao brojne sljedbenike i riječ Skir prestala je biti nepoznanica. I ne samo to, ona je postala neizostavan dio vokabulara brojnih influencera. Svakom upitu i komentaru sam pristupala čisto, bez okolišanja i prijateljski. Ljudi to osjete, vole brend koji sluša i razumije. Prava doza kvalitetnog i svježeg Skira začinjena sočnim sadržajem, uz prstokvat dobrog targetiranja i žlicu otvorene komunikacije, Ana Marijina poslastica ubrzo je osvojila društvene mreže. Nastavila ga je servirati u različitim oblicima i obogaćivati dodatnim sadržajima. Animacijama, grafikama, HD videima, mozaicima, story receptima, infografikama, aktivacijama i nagradnim igrama. Redovito je iznosila nešto svježe na stol i spretno lovila prilike za stvaranje jedinstvenog sadržaja. Pazi, Sigi, koji je by the way Islanđanin, koji živi u Americi, dolazi baš tu, baš sad. Hey guys, this is my new best friend Maritza. I jako je simpatičan, a pritom i surađuje. To moramo iskoristiti. Oteli smo ga na jedan cijeli dan i iskreirali hrpu sadržaja koje smo kasnije plasirali na društvene mreže. Na kraju je bilo followera i followerica koji su komentirali kako ih podsjeća na Brad Pitt. Kad je njezina magična formula uzela maha, novopečeni ljubitelji Skira počeli su i sami kreirati sadržaj. Ana Marija je mogla slobodno zastati i diviti se plodovima svoga rada. I malo po malo, Sigis Hrvatska postao je treći najuspješniji Instagram profil na tržištima raznih zemalja svijeta nakon američkog i portugalskog. A rezultati su za prste polizati. Takve stvari su fora za raditi. Iz izazova se rađaju najbolje. Dobro, molim te ponoviti još jednom. Ok. Isto bez puno kolutanja očima. To mi je prijatno. Idemo još jednom. Pazi, Sigi, ok, smiri se.